Dobar dan, poštovani gledatelji, dobrodošli u Kroniku Virovitičko-Podravske županije u kojoj ćemo saznati koje vijesti su obilježile protekli tjedan. Nogometaši Pitomače novu sezonu započet će u novoj nogometnoj ligi. Prvenstvo koje započinje ove godine u kolovozu za ove dečke ima novo značenje. Motivacije im, kako kažu, ne nedostaje, a ciljaju na visoko prvo mjesto. Predsjednik kluba istaknuo je dosadašnje uspjehe te spomenuo i veliki broj zaljubljenika u ovaj sport koji žele biti dio nogometnog kluba Pitomača. Intenzivni treninzi i čvrsta volja, ističe trener, ključ su uspjeha i dobre igre. A kako se pripremaju za nadolazeću sezonu, provjerili smo na treningu. Nova sezona, nova liga. Nogometni klub Pitomača od ove će godine ponosno ističu prvenstvo započeti igrajući u trećoj hrvatskoj nogometnoj ligi. Za njih, kako kapetan kaže, od ove nema veće motivacije. Nova liga, novi izazovi, mislim da je to najveći motiv za našu cijelu ekipu. A ekipu čine igrači koji su svojim dosadašnjim trudom pokazali izniman talent koji njeguju prema ovom sportu, te veliku želju za napretkom. Predsjednik kluba istaknuo je transfer iz Brazila koji je, kako kaže, jedan od posebnijih. Dolaskom i našeg Marluna početkom, to jest prošle sezone, vidlo se da je nekad dobro malo dodati nekog malo začina koji u stvari začini cijelu stvar i nadopuni i te domaće dečke i stvari digne interes oko samog kluba. Klub može profitirati samo ako je ekipa na terenu kvalitetna i dobro istrenirana, napominje trener. Tako za nadolazeću sezonu priprema jače i intenzivnije treninge. Da bi ekipa bila bolja, svake godine nadograđivamo nešto, tako smo i ove godine složili plan i program priprema još malo intenzivniji, jači, s puno novih nekih dodataka, ali smo ostali pod nekom svojom idejom, znači ne mijenjamo neki, kako bi se reklo, ne mijenjamo sada ono što je bilo dobro, pošto smo prošle godine osvojili sve živo što smo mogli osvojiti. Motivacije ovim igračima ne nedostaje, a osvojiti žele, ambiciozno ističu, prvo mjesto. Nas neće zadovoljiti ništa osim prvog mjesta, jer stvarno smatramo da smo ove godine još kvalitetnija ekipa, još jači. Doveli smo ciljana pojačanja, koja su stvarno pojačanja, nisu neke prinove. I eto, treniramo jače nego prošle godine. Iako su se treninzi ekipa pomalo izmijenili, cilj ovoga trećeligaša ostaje isti. I dalje žele nositi titulu zdravog i respektabilnog kluba koji igra na ponos svih svojih navijača. Moraš ih jednostavno uvjeriti da su oni ti, da su oni najbolji. A velim, mislim da smo stvarno na dobrom putu jer prošle godine od 42 utakmice 40 dobili, imali dva kiksa gdje smo praktički sami sebi krivi, tako da eto, oni to staloženo prate i uvjeren sam da budu i dalje pratili. Priča još nije naravno gotova, nije ispričana do kraja, ali se iz godinu u godinu podiže kvaliteta i rada, odnosno broja djece i kvalitete samih treninga i broja treninga aktivnosti. Malo je želja koje su ovom stogodišnjaku ostale neispunjene. Tako su igrači dobili nove svlačionice, a navijači nadstrešnice na tribinama. Ipak, velika zainteresiranost za ovu najvažniju sporednu stvar na svijetu u Pitomači iziskuje potrebu za dodatnim terenom kako bi se treninzi mogli održavati za sve one koji žele nisko igrati, a visoko pobijediti. Prije točno 66 godina Viroviticu je tresla rukometna groznica. Naime, od 13. do 20. srpnja 1957. godine u ovome se gradu uz Beograd održavalo svjetsko prvenstvo u malom rukometu za žene. Za reprezentaciju Jugoslavije tada je igralo čak 6 Virovitičanki, a najmlađa među njima bila je Ladislava Horak-Jergović. Ova svestrana sportašica ne krije da je njezina najveća sportska ljubav upravo rukomet i s nostalgijom se prisjeća tih zlatnih dana svoje sportske karijere i svjetskog prvenstva u Virovitici, na kojem je sa svojim suigračicama osvojila broncu. Uspomene koje se pamte. Svjetsko prvenstvo u rodnom gradu i sportski uspjesi vrijedni divljenja.
Srpanj davne 1957. godine ispisao je povijesne trenutke za Ladislavu, ali i Viroviticu. Prisjeća se dolaska trenera Vilima Tičića u njen rodni grad i postavljanja temelja za mali rukomet. U to vrijeme, 57. on je bio trener i bilo je 6 Virovitičanki u reprezentaciji. Dakle, 5 Virovitičanki i jedna Beograđanka, Jelena Genčić, koja je igrala za Virovitičku Lokomotivu od 56. do 59. godine. S obzirom na brojnost igračica iz Virovitice koje su činile reprezentaciju Jugoslavije, ugled trenera i uvjete treniranja, uz Beograd i Novi Sad, Virovitica je predložena kao kandidat za održavanje svjetskog prvenstva u malom rukometu. Rukometno igralište je ograđeno bilo drvenom ogradom, napravljene su drvene tribine, zeleno farbane, leš je bio crveni, teren jako dobar, nikad nije bilo blata na njemu i taj crveni leš je bio šuta iz pitomačkog rudnika. U grad koji je tada imao tek 10.000 stanovnika dolazi svjetska rukometna elita. Komisija na čelu koje je bio Ludvig Klima, predsjednik Međunarodne rukometne federacije, izjavio je, to sam pročitala u novinama, putovao sam po cijeloj Europi, ali takav stadion ko što ima Virovitica nisam nigdje vidio i mi smo dobili svjetsko prvenstvo. Za tadašnje poimanje rukometnog svijeta naše rukometašice bile su outsideri. Možda je to jedan od razloga zašto su svojim nastupima iznenadile svoje protivnice. No nisu iznenadile svog trenera i izbornika reprezentacije koji je znao da se trud i rad uvijek vraćaju na terenu. Kad su dva puta tjedno ekipe trenirala, naš trener je uvijek rekao ako protivnik trenira dva puta, onda ćemo mi tri puta. Pa smo mi čak kada i četiri puta tjedno trenirali, ali svi smo išli ili u školu ili su bile zaposlene djevojke i mi smo zapravo živjeli rukomet. Očekivane pobjednice ovog svjetskog prvenstva bile su reprezentativke Čehoslovačke, ali brončana medalja bila je poprilično veliko iznenađenje. Na koncu smo u Beogradu osvojili 3. mjesto i to ste trebali vidjeti, taj doček povratka brončanih u Viroviticu. To isto neću nikad zaboraviti. Prvo mjesto pripalo je Čehoslovačkoj, drugo Mađarskoj, a iza naše reprezentacije redale su se Njemačka, Danska, Austrija, Poljska, Švedska i Rumunjska. Ovo je tek mali dio sjećanja naše Lacke, kako je od milja zovu svi koji je poznaju, a mi joj želimo da još puno godina prati uspjehe nekih novih generacija koje dolaze, znajući da je jedna od rijetkih živućih legendi koje su gradile temelje na kojima danas počiva hrvatski sport. Vikend iza nas obilježio je Dječji festival u starim sportovima. Domaćin ovogodišnjeg natjecanja u starim sportovima, Udruga sportske rekreacije Sport za sve Sloga Vaška, okupio je brojnu djecu koje su se okušala u igrama naših starih. Osim djece domaćina, u igrama su se okušali i mališani iz Podgorja, Slatine, Miholjca, Darde i Sopja. Organizatori kažu kako je ovakav događaj postao već tradicija, a cilj im je iz godine u godinu okupiti što više djece u igri i druženju. Stari sportovi, mlada ekipa. Tradicionalno su se djeca okušala i ove godine u natjecanju starih sportova. Poseban je ovo sportski događaj koji djeci, kako sami kažu, puno znači. Događa se puno toga i sklapaju se prijateljstva i osvajaju se medalje i puno toga se zapravo dešava. Za neke to znači samo medalje, za neke prijateljstva, ali za neke oba dvoje. Naprimjer za mene, meni je tu baš lijepo, od djetinjstva ovo radim i stvarno znači puno. Druženje i upoznavanje ovih prijatelja. Doživljaj, eto, malo sudjelovanje u sportu. Sudjelovanje u sportu okupilo je ove godine oko 50 mališana.
Natjecali su se u starim igrama, između ostalog u bacanju potkova, bacanju karika i skakanju u vrećama. Prije natjecanja trening je, kažu, obavezan. Dosta smo utrenirani kao ekipa jer svi se slažemo dobro, svi smo odavde i svi se znamo već dosta dugo, od rođenja može se reći. Mi vježbamo non stop ili imamo non stop turnire, znači nama počinju turniri u 6. mjesecu i završavaju u 10. Znači mi imamo neki 15 turnira. Iako je ovo natjecanje i pobjednici su na kraju dobili i zaslužene medalje, oni najmlađi ipak ističu, najvažnije im je sudjelovanje i druženje s prijateljima. Došli smo do pobjede trudom, radom i veseljem. Skoro sve znam, poznajem ovako, prijatelji smo, a sam stekla sam i nove prijatelje i tako dalje. A što se tiče pobjede, ne bi se ljutila ni da smo drugo mjesto, ni da smo zadnji, meni je bitno učestvovanje. Važno je djecu izvesti u prirodu, kažu nam predsjednici udruga koji prate mališane na ovakvim natjecanjima. Da bi djecu makni od kompjutera, od mobitela, znači da bude čista priroda vani, da nisu non stop unutri. Druženje, uvijek druženje, evo pogledajte djecu, da se oni podruže. Nema sumnje da će se tradicija u Vaškoj i dalje nastaviti. Nasmiješena dječja lica govore ono što oni još i sami ne mogu izraziti. Uzbuđenje, sreća i neopisiva dječja razbibriga. Orahovačko jezero ovih je dana idealno mjesto za spas od visokih temperatura. Hlade se i osvježavaju ondje brojni Slavonci, ali i inozemni turisti. Kupači kažu kako je voda izuzetne kvalitete, a hlada ima dovoljno za odmor uz roštilj i druženje. Biser slavonskog turizma posjetila je i naša ekipa. Evo priče. Svjež zrak, čista voda i novouređeni bungalovi. Idealan su mamac za posjetiti ovo Slavonsko more. Kupališna sezona u punom je jeku, pa su brojni posjetitelji spasu od ljetnih vrućina pronašli već tradicionalno na Orahovačkom jezeru. Ovo je drugi svijet ovdje, evo, prelijepo ovdje, priroda, slatkovodna voda, ne moramo ići na more, malo uživamo. Osvježenje ovdje traže i stari i mladi. Orahovačko jezero već je godinama mjesto zabave, druženja, pjesme i plesa, pa dobre atmosfere nimalo ne manjka. Da se zabavimo, da se kupamo, tu je dobro. Evo, s unukom se kupamo i tako. Malo plivamo, malo se brčkamo i to je to. Kupaju se i brčkaju već godinama posjetitelji iz svih krajeva Hrvatske. Godišnje ga posjeti više od 200.000 gostiju, a iako je umjetno, puni se bistrom izvorskom vodom koja se u njega ulijeva s planine Papuk. Imamo stvarno goste iz cijele Slavonije, Podravine, Baranje, znači Posavine, svi dolaze kod nas na kupanje. Osim osvježavajuće vode i okoliša koji posjetiteljima pruža dovoljno hlada tijekom sunčanih dana, Orahovica obiluje i brojnim drugim zanimljivim lokacijama koje svake godine privlače sve veći broj turista. Ko se ne voli kupati ili nije za taj dio, imamo tu razne lokalitete povijesne, od Ružice grada, Starog grada, Kurije Hercegovac, jezera Hercegovac preko kojeg će ići zip line uskoro. Imamo igrališta za odbojku na pjesku, sportska igrališta dolje u takozvanoj rupi, pješačenje, planinarenje koje je popraćeno poučnim stazama, evo stvarno za sve ima ponešto. Osim za ljubitelje sporta i rekreacije, ovo je jezero istaknuto je prava lokacija i za one željne zabave. Ferragosto Jam najveći je kontinentalni glazbeni festival na ovim prostorima, a iz godine u godinu okuplja čak 40 domaćih izvođača, ali i oko 15.000 mladih. Kroz 10 dana će početi i popularni Ferragosto Jam. Nakon toga u centru grada imat ćemo Craft Beer Festival, tako da Orahovica ima sadržaj tokom ljeta puno, puno. Ne čudi stoga kako Orahovačko jezero nosi epitet najpoželjnije destinacije kontinentalnog turizma. Od uživanja u prirodi, šetnje, roštiljanja ili pak kupanja do bavljenja sportskim aktivnostima, Orahovačko jezero nesumnjivo je mjesto gdje svatko može pronaći nešto u čemu će zaista uživati.
Na Orahovačkom jezeru ostajemo i dalje. Radovi na najvećem projektu u povijesti grada Orahovice vrijedno više od 10 milijuna eura pri samom su kraju. Uskoro će Slavonsko more krasiti 80 novih smještajnih kapaciteta, multimedijalni postav, novi sanitarni čvorovi, električni vlakić, sve ono zbog čega će Orahovačko jezero nositi epitet najpoželjnije destinacije kontinentalnog turizma. Slijedi razgovor s orahovačkim gradonačelnikom. Nakon povijesnih ulaganja grada Orahovice u uređenje Orahovačkog jezera, čini se da su radovi pri kraju. Nalazimo se ovdje pored spomenutog jezera, a sa mnom je gradonačelnik grada Orahovice, gospodin Saša Rister. Dobar dan, čini se da je kupališna sezona započela. Evo, dobar dan vama i dobar dan svim gledateljicama i gledateljima Plave TV. Pa je, evo, sami ste rekli, dakle, nakon što prošle godine nismo imali kupališnu sezonu, zbog, sami ste rekli, uvodu velikih radova, odnosno najvećeg projekta kako za grad Orahovicu, ali trenutno i na području Virovitičko-podravske županije, a to je uređenje turističko-rekreacijskog centra Jezero Hercegovac Stružica grad, procijenjene vrijednosti preko 81 milijun kuna. Evo, radovi su pri kraju, odnosno završili smo tri dijela, to su, dakle, izgradili smo sportske terene i sanitarne čvorove, izgradili smo, odnosno pri samom kraju su završetak, dakle, bungalova 1, bungalova 2, odnosno 14 bungalova na području ovog našeg jezera i onda nam ostaje najveći zahvat, a to je izgradnja te centralne građevine, kako mi kažemo, hotela i završetkom, dakle, tog ulaganja imat ćemo na području jezera 80 smještajnih kapaciteta. Trenutno nam je najveći problem, kako bi cijela sezona bila nešto duža, a to su smještajni kapaciteti kako u gradu Orahovici, tako evo i na našem jezeru. Realizacijom ovog projekta vjerujemo da ćemo produžiti sezonu, dakle i na proljeće i na onu kasnu jesen, jer osim kupanja u ovom našem predivnom jezeru, budući da se nalazimo u parku prirode, svi oni posjetitelji imaju tijekom cijele godine što vidjeti. Da li voziti bicikli, da li planinari, da li šetati šumom i ljudi sad ovaj čisti zrak. Uglavnom svako će pronaći nešto za sebe. Zapravo su trenutno vrijeme godišnjih odmora, možemo savjetovati nekome ko ne ode na more da je ovo zapravo Slavonsko more, bez obzira na količinu kiše koja je pala, vidim jako puno kupača i danas. Pa evo, da, malo nas vrijeme, ovih zadnjih tjedan dana kiša pada, ali evo, dva vikenda smo imali izuzetno dobro, prošli vikend smo imali preko 5000 posjetitelja ovdje na jezeru. Ja vjerujem da svi oni Slavonci, Slavonke koji dolaze ovdje, pa iz ovih susjednih zemalja možemo vidjeti i mađarske registracije, Bosna i Hercegovina i Republika Srbija, svi oni znaju dobro za naše jezero, ali evo, naravno, iskoristit ćemo ovu priliku i pozvat sve one koji još nisu bili da dođu na jezero i iskoriste ovo vrijeme godišnjih odmora, lijepo vrijeme, čist zrak, čista voda, da dođu i da uživaju ovdje na samom jezeru. Još malo o smještenim kapacitetima, rekli ste još ovi radovi nisu provedeni kraju, kada očekujemo završetak radova i hoće li evo sezona 2024. godine biti ona gdje ćemo stvarno moći reći to je to u Orahovici? Pa gledajte, dakle, do kraja ove godine mi moramo završiti ovaj projekt. Samim time bit će sve u funkciji, dakle, za sljedeću, ja ću reći već u proljeće, dakle, za početak neke prave sezone sa završenim i opremljenim bungalovima i sa završenim i opremljenim središnjom građevinom, odnosno hotelom, kažem i sportski tereni i sve bi trebalo biti u funkciji, tako da vjerujem da će sljedeća sezona biti ona prva prava. Mi smo svjesni da će potrajati malo, dakle, da neće biti ona prva sezona, baš prva najjača, u onom smislu koje mi želimo, svjesni smo da ćemo morati poraditi na marketingu i na svemu onome da se jezero i Orahovica kao i Virovitičko-podravska županija pozicioniraju na toj karti kontinentalnog turizma. Mi kažemo da je Orahovica perjanica kontinentalnog turizma, pogotovo naše Virovitičko-podravske županije, ali vjerujem da možemo još više svi zajedno, kad kažem svi zajedno, mislim ne samo grad Orahovica, nego cijela Virovitičko-podravska županija i vjerujem da ćemo svi zajedno učiniti sve što je u našoj moći da evo podignemo još taj kontinentalni turizam u našoj županiji, nama interesantno u Orahovici, na još jednu višu stepenicu. Je li voda sigurna? Kakve, kakvoće, tako se to pita, dakle... Pa gledajte, mi uzimamo, dakle, Zavod za javno zdravstvo Sveti Rok uzima, uzorkuje vodu na tri mjesta na području, dakle, našeg jezera. Mi smo izašli u javnost, dakle, voda je izuzetne kakvoće kao i svaki put. Naravno, moraju naši posjetitelji shvatiti da ovo nije bazen, nego evo priroda i da se trudimo maksimalno, dakle, da ta voda i
zadovolji sve one kriterije. Dakle, voda je izuzetno velike kakvoće, barem što se tiče one bakteriološke. Moramo znati, rekao sam da ovaj prošli vikend bilo preko 5000 ljudi ovdje na jezeru. Moramo znati da su evo kiše i jučer je kiša padala, da nam kiše stvaraju određeni problem, ali evo svi zajedno trudimo se da bude što kvalitetnije i da svi oni koji dođu na jezero uživaju u ovom prekrasnom jezeru. Gradonačelniče, hvala na razgovoru. Ja vam želim uspješnu sezonu. Evo, hvala i vama i dođite na naše jezero. Evo, hvala vam na pozivu. To sam htjela reći i našim gledateljima. Toliko za sada, a vama poziv, dođite u Orahovicu. Magareće mlijeko posljednjih je godina sve više u središtu pozornosti i to naročito onih roditelja čija djeca imaju problem s alergijama i upalama dišnih sustava. Magareće mlijeko posljednje 3 godine za svoju obitelj proizvodi i Mateja Fras Venus, koja na svojem ranču trenutno ima 8 magaraca. Svaki ima svoje ime, plan je u budućnosti ranč proširiti, a sve što trenutno proizvede proda gotovo istoga dana. Rea, Blakey ili Točkica. Ovaj trojac dio je zanimljive osmorke koja je svoj dom našla u Kozicama, slatinskom prigradskom naselju. No za ovo podneblje radi se ipak o neuobičajenim životinjama, magarcima na slavonskom ranču. Sve je počelo zapravo s potrebama mog najstarijeg djeteta koji je bio alergičar i asmatičar prije 3 godine kad smo krenuli s ovom pričom i dakle nije nam pomoglo apsolutno ništa od tradicionalne medicine niti lijekova i onda smo pročitali negdje na internetu dakle da je magareće mlijeko kudikamo ljekovito i bolje za liječenje alergije. Mi smo pokušali s litrom magarećeg mlijeka, prvom litrom kupljenom u Ninu i dakle ona nam se pokazala izrazito učinkovitom i odmah smo pri kupnji druge litre kupili i prvu magaricu. I tako je počela priča o proizvodnji magarećeg mlijeka na ranču Mateje Fras Venus. Kada je na primjeru vlastitog djeteta shvatila da je to mlijeko izuzetno ljekovito, počela je i nešto ozbiljnija proizvodnja za prodaju. Na našem ranču je trenutno 8 magaraca istarskih, to je autohtona hrvatska pasmina. Od njih 3 magarice daju mlijeko, imamo 3 pulića različitog uzrasta. Dakle, i svoje magareće mlijeko koje god imamo, proizvedemo istog dana i prodano. A u prodaji, hranjenju i njegovanju magaraca pomažu je sinovi David i Niko. Pomaže mami i naporno. Zašto je naporno? Ajde nam malo opiši. Šta je najteže ovdje po tebi? Ima puno životinja pa moramo nakositi jako puno trave. Grabljam travu, hranim konja. I zaljevam cvijeće. Magareće mlijeko posljednjih je godina sve više u središtu pozornosti. Posebice onih roditelja čija djeca imaju problem s alergijama i upalama dišnih sustava. Bogate mineralima, vitaminima te učinkovito u raznim prilikama. Svaki problem koji se nađe od viroza, bakterija, od upale grla, od bolova u trbuhu, od želučanih nekih tegoba, od imuniteta, od slabokrvnosti, kašlja, bronhitisa, alergija, dakle sve to mi koristimo magareće mlijeko i dakle to nije lijek zapravo, nego pomoć pri jačanju imuniteta i koje djeluje istog trena. Na dan se pije 1 decilitar, a nakon dan ili 2, objašnjava Mateja, rezultati i poboljšanje bi trebali biti vidljivi. Njezine 3 magarice dnevno proizvedu od 4 do 6 decilitara mlijeka. Mlijeko se može konzumirati istog trena, ali se može i skladištiti. To je dobro što ga mi zamrzavamo u bočici od 1 deci, dakle isto kao što se konzumiraju. I ono tako zamrznuto može stajati do 2 godine. Doduše naše nije stalo duže, ne stoji duže od 1 dana. Ovih 8 magaraca istarska su autohtona vrsta, a odabrani su sasvim slučajno za uzgoj i proizvodnju mlijeka. Zapravo se pokazalo da su istarski magarci najmirniji, najdobročudniji, daju najviše mlijeka. To je nama jako bitno s obzirom da su djeca cijelo vrijeme s magarcima unutra i važno mi je jako dakle, da nemaju neku zlu namjeru i da su zaigrani i prilagođeni djeci.
a djeci je prilagođen i ovaj cijeli ranč. Na njemu se još nalaze i konji te druge domaće životinje, a posebno su zanimljive skupinama djece koja ih posjećuju. Plan je u budućnosti imati maksimalno 20 magaraca, te ovu priču još dodatno proširiti i prilagoditi djeci. Vodi obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo na kojemu zajedno sa suprugom obrađuje 30 hektara zemlje, od čega je 9 hektara povrća, 1 hektar plastenika i na preostalih 20 hektara siju žitarice. Uzgaje razne životinje od kojih pravi domaće proizvode. Majka je dvoje djece i članica lokalno-kulturno-umjetničkog društva Škrinja. Sve to Ivona Andrašić Presečan iz Bušetine. Ona je kandidatkinja Virovitičko-podravske županije za najuzorniju seosku ženu, a za tu će se titulu boriti 7. listopada u Istarskoj županiji u Svetom Petru u šumi. Ovogodišnji izbor za najuzorniju hrvatsku seosku ženu održat će se u Istarskoj županiji u mjestu Sveti Petar u šumi, odakle nam dolazi i prošlogodišnja pobjednica. Za cilj ima promicanje vrijednosti i važnosti žena na selu, kao i podizanje kvalitete života u ruralnim krajevima. S nama je danas Ivona Andrašić-Presečan, jedina kandidatkinja iz Virovitičko-podravske županije. Dobar dan, Ivona. Tko vas je i zašto prijavio na ovo natjecanje? Pa evo, prijavili su me moji najdraži, moji najbliži i isprva nisam htjela, ali ipak sam pristala. Pokazat ću što radi žena na selu, na svojem imanju i svoju općinu ću predstaviti, svoje selo, svoju županiju. Pokazat ćete što radi žena na selu. Evo, što radite vi na selu? Kako izgleda vaš radni dan? Ustajanje u 5 sati, radimo sve do 18 sati. Nakon toga kreću druge obaveze obiteljske. Sadimo, peremo paprike i povrće. Vi ste i majka dvoje djece, pa evo, kako uspijete sve to izbalansirati? Ide, nije teško. Tu je moja obitelj, moji radnici, oni mi najviše pomažu u tome svemu i radimo. Vlasnica ste obiteljsko-poljoprivrednog gospodarstva, koliko dugo i čime se bavite? Pa, preuzela sam od svoga oca, od 2017. I bavimo se uzgajanjem žitarica i povrtlarstvo. Ovo natjecanje također ima za cilj brisanje granica između urbanog i ruralnog. Pa evo, što biste vi poručili danas mladim curama, mladim ženama koje žive u ruralnim krajevima? Pa želim reći svim ženama, neka ko voli raditi, neka radi na poljoprivredi. Poljoprivreda je težak posao, ali isplati se i lijepo je raditi na poljoprivredi. Virovitičko-podravska županija već i ima jednu pobjednicu, najuzorniju hrvatsku seosku ženu, to je bila gospođa Svetlana Bastalić. Pretpostavljam da vam je ona velika podrška, pa evo recite mi kakav vi rezultat očekujete. Pa očekujem da ću se lijepo predstaviti, da ću predstaviti svoje imanje, svoje selo i... Na kraju krajeva nije važno pobijediti, važno je i sudjelovati. Hvala vam, gospođa Ivona, na ovom razgovoru i naravno sretno. Hvala. U nastavku naše kronike pogledajmo prognozu vremena. Promjenjiv i nestabilan tjedan je iza nas. U tjednu koji je pred nama, atmosfera će se postupno stabilizirati, pa se olujnih razvoja, kakve smo imali proteklih dana, ne treba navikavati, odnosno bojati. U tjednu pred nama ulazimo i u drugi, klimatološki gledano, ljetni mjesec kolovoz, kojeg će već na samom početku obilježiti temperaturama zraka prikladni vremenski uvjeti, odnosno nekakav klimatološki prosjek. Rasponi minimalnih vrijednosti u tjednu pred nama uglavnom će se kretati između 15 i 20, dok će se najviše dnevne vrijednosti kretati u rasponima između 25 i vrućih 30 ili koji stupanj toplije. Što se tiče vjetra, vjetar će pretežito puhati sjevernih i sjeveroistočnih smjerova s kojim ćemo napokon i prodisati. U tjednu pred nama nastavljamo promjenjivo i nestabilno, tako će gotovo svakoga dana, barem kratkotrajno i mjestimično na području županije, postati vjerovatno za kratkotrajne pljuskove koje mjestimice mogu biti izraženi uz grmljavinu. Vjerovatnost olujnog nevremena manja je, ali i dalje će postojati, osobito od sredine tjedna. Nadamo se ne opet toliko izražena.
Što se tiče jutarnjih i večernjih sati, mjestimice tijekom jutra mogućnost kratkotrajne sumaglice ili magle, dok će se tijekom dana, zahvaljujući sunčanim razdobljima i UV indeks, opet kretati u granicama visokog i vrlo visokog i upravo zbog toga i adekvatno se zaštitite od štetnog ultraljubičastog zračenja. I bilo je to sve u ovotjednoj kronici Virovitičko-podravske županije. Ostanite dalje uz naš program. Vidimo se sljedećeg tjedna.